proizvod, da je revolucija u proizvodnji pšenice i ječma. Reviker vidim možda više u prvom prskanju iz tog razloga što može ići na niske temperature, što nam dolazi češće kiše u tom vremenu, znači da smo sigurniji da ćemo taj uloženi novac iskoristiti. Jednostavno jedna nova mogućnost, novi alat koji pruža dugotrajnu zaštitu, koji daje visoku učinkovitost protiv najvažnijih bolesti, koji se primjenjuje naravno u svim rokovima. Riječ je o revoluciji u zaštiti bilja, odnosno mi volimo reći, riječ je o Revisol ubrzanju. Što je to što Reviker donosi poljoprivrednim proizvođačima, moglo bi se sumirati u jednoj rečenici, a to je revolucionarna, sigurna i jednostavna proizvodnja u svim uvjetima. Najlakše preporučiti ovakav preparat koji radi na niskim temperaturama, koji je otporan na ispiranje s kišom, koji je stabilan na UV zračenja, koji je dugotrajan i naravno suzbija najveći spektar bolesti pšenice i ječma.